Glavni odbor je danas donio odluku da mi se daje puni mandat da nastavim koalicijske pregovore sa strankama Ljevice i Centra. Sad ću još postaviti jedno pitanje kada se spomenuli te pregovore i razgovore koji bi trebali s godinom sljedećeg tjedna, a i danas izborni program. Je li prihvaćanje tog izbornog programa i značaja koji je danas mali odbor uvijek posebno je zamjena za ovo je izborni program SDP-a, trenutno vjerovatno prve najjače stranke u Republici Hrvatskoj. Oni koji s nama surađuju moraju biti svjesni da onaj koji je najveći i koji uživa najviše povjerenja građana diktira temu. Mi smo otvoreni za razgovore o određenim pojedinostima. Ali onome što je osnova i što sam vam predstavio na početku ovog obraćanja, a to je borba protiv korupcije, borba za standard hrvatskih građana, borba za stanovanje za naše ljude, borba za bolje javne usluge, ali isto tako nešto što je temelj funkcioniranja SDP-a kao stranke bez čega nas nema, a to je borba za prava svih naših ljudi, bez obzira na bilo kakvo obilježje koje oni imaju, koje će neko tretirati kao drugačijost ili bilo što drugo. Ako to ne prihvaćaš, ne možeš biti s nama u priči. Ako to ne prihvaćaš, ne možeš s nama biti za stolom. Pa mi smo pozvali za stol one koji to prihvaćaju. Ustavni sud je objavio u ponedjeljak. Odlično. Odlično. U ponedjeljak u 11. Odlično. Znači, svi koalicijski partneri su prihvatili Milanovića sad kao vođu. Da. Zašto je Kuljak došao u vašu glavu? Kolega je danas u Zagrebu po drugom poslu i s obzirom da je tu, javio se i zašto ne bi popili kavu i razgovarali. Usred glavnog odbora. Dakle, kolega je danas u Zagrebu, javio se i zašto ne bi popili kavu i razgovarali. Jel Peović ostaje dio koalicije? Što se tiče bilo kakvih stvari vezanih uz koaliciju, kada razgovori sa svakim partnerom budu gotovi, onda ćemo to i objaviti. Iz činjenice da vam sada nisam rekao ni da ni ne, jasno vam je da razgovori teku. Sljedeća sjednica glavnog odbora je 25. ovog mjeseca, na toj sjednici će biti usvojena i kompletna lista. Da se nosite samo. Prve na listama, da budemo potpuno formalno. Ili? Zoran Milanović je određen kao naš prvi na listi u prvoj izbornoj jedinici. Čekamo što će Ustavni sud reći. Ako se Ustavni sud tu sukobi sa onime što izrijekom piše u Ustavu, onda ćemo napraviti sljedeći korak, za što sam vam rekao da ćemo odlučiti nakon što vidimo što Ustavni sud kaže. Zoran Milanović neće biti prvi na listi? Ja to ne znam. Dakle, pričekajmo ponedjeljak i da vidimo što će Ustavni sud reći. Nakon toga ćete znati kako će izgledati i taj dio priče oko kampanje.